Ako želimo snažnu Europu, moramo ljudima dati razlog da ostanu i razlog da se vrate. Iako je primarno obrazovanje, to i sami znate, u nadležnosti država članica, Europa može ovdje pomoći. Primjerice, program Erasmus Plus već je omogućio da više od 13 milijuna mladih studira i usavršava se u inozemstvu. Ne zaboravimo i inicijativu ALMA koja otvara vrata onima koji teško pronalaze posao. No ti programi moraju pružiti stvarne prilike, ne samo privremena iskustva. Također moramo učiniti naše zemlje mjestima prilika. Geopolitički izazovi i globalna konkurencija upozorenje su kako moramo osigurati da naša radna snaga ostane konkurentna. Hrvatska, zemlja iz koje dolazim, nudi primjerice olakšice za povratak mladih stručnjaka, a povjerenice i vi ste spominjali STEM područje, pa dozvolite da kažem da u Hrvatskoj 35,4% studentica je upravo u STEM području i po tome smo u top 5 zemalja Europske unije. Moramo ulagati naravno u dobro plaćene poslove, digitalne vještine i industrije budućnosti, jer snažna Europa je ona Europa iz koje ljudi ne moraju otići kako bi uspjeli. Da bi ostala relevantna, Europska unija mora prilagoditi svoj koncept unije vještina novim tehnološkim, ekološkim i društvenim izazovima. To znači reformu obrazovanja, jačanje prekvalifikacije i cjeloživotnog učenja, te naravno usmjeravanje na digitalnu i zelenu ekonomiju.